U istoj koloni kao i predsjednik vlade i ministri ili ćete imati nekakvu drugačiju organizaciju? Odgovorit ćemo, to pitanje jako detaljno. Ali šta to znači hoće li biti u drugoj koloni? Kad smo to bili u dvije kolone, nakon 2014. do 2015. Prošle godine nismo bili u dvije kolone. Mislim, odakle ta nazivka. Na prošlim obljetnicama i u Lici, ali i u Vukovaru, odnosno za obljetnicu smrti Blage Zadre, zapravo je tu bilo nekakvih razmimoilaženja sa braniteljskim udrugama. Nije bilo nekakvih razmimoilaženja, tamo se nije pojavio nitko iz vlade. Odnosno bio je neki izaslanik. Nije bilo nikakvog razmimoilaženja. Ali to je obljetnica pogibije Blage Zadre na koju sam ja došao, a ministar branitelja nije. Nikomu nije branio. Kako su to dvije kolone, kad se to dogodilo? Ja vas sada pitam, hoćete li biti svi zajedno u istoj koloni? Ali uvijek smo svi zajedno, osim kad je HDZ u opoziciji. I kad rade nered i kad dilje. To je bilo zadnji put 2014. 13. i 14. Tad je to bilo, dakle ne razumijem pitanje, zašto me to pitate. Prošle godine je bila jedna kolona. 2020. ste bili samo na Ovčari, niste bili u koloni za Ovčari. 2020. sam bio na Ovčari radi epidemioloških mjera. Ne radi premijera. Zato, mislim, nije mi jasno kako je ovo pitanje, osim mogu zaključiti da netko izaziva nered, da netko potiče na ovu vrstu sukoba, njega nema. Tako da ja vas molim da mi kažete kad su to bile dvije kolone. 2020. je bila jedna kolona. Ali ja sam, s obzirom da je cijela zemlja bila zatvorena, a da se u Vukovaru skupilo 5000 ljudi, to smatrao licemjernim. I nisam u tome htio sudjelovati. I sasvim desetih razloga. Kako veze ima Blago Zadre? Dakle, ja vas samo pitam, hoćete li s obzirom na narušene odnose sada svi biti u istoj koloni sjećanja idući tjedan? To je moje pitanje. Stvarno ne znam zašto me to pitate. Kada me pitate da ću sad ustati nekog ovdje udariti? Pa naravno da neću, odakle uopće ideja. Moram priznati da sam razočaran. Stvarno sam razočaran, pitanje. Jer to netko nagovijestio. Netko to nagovijestio, osim nekakve bolesne redakce, ne vaše, nego neke prijatelje. Jer netko nagovijestio dvije kolone, tri kolone. Nije nitko nagovijestio, ali kažem legitimno pitanje. Znači, pitate hoće li biti incidenta da imate o čemu izvještavati. Ja nisam nikada izazivao incidente i nisam nikada dijelio kolone. To su radili drugi, zna se koji. Ovi koji sad vode vladu. Ja to nisam radio. Obljetnica smrti Blage Zadre nema blage veze sa čemu pričamo. Ja ću 18. biti, ja ću 17. doći u Vukovar, kad ste me već pitali. Ja ću 17. doći u Vukovar na otkrivanje spomenika Kati Šoljić organizacije lokalnih ljudi i četvrte gardijske iz Splita. A 18. ću konačno otići u Škabrnju, koje nisam bio 2007. godine i tako će to biti ove godine. A onda ću, 17. ću, dakle, kad sam u Vukovaru, položiti nekog vijenca tamo gdje ih svaki pristojan čovjek treba položiti i to je to. Prošle godine nije bilo podijeljene kolone. Jedino što je u koloni bio ovaj koji je čuvao stolicu Bakiru, pa je stolica Pukla, težište. Džeferović. Džeferović je bio tamo, dakle došao je tamo, nastavno se došao provocirati crkvu. Ja sam rekao tada, to tvrdim sada, da Hrvatima može za Bakiru. Vrlo pokvareno, Plenković to, nažalost, na to po meni nije reagirao, ja sam se okrenuo, nisam htio čuvati. Jer prepoznajem dobru namjeru i prepoznajem političke provokatore koji manipuliraju teškim ljudskim emocijama, Srebrenicom, to su loši ljudi. Ne valja, to je propalo sad na izborima, ne kažem da je pobjedio. Pobjedili su ipak nešto drugačije. Misli zapravo na gospodina Pupovaca koji bi 17. trebao položiti vijena svim žrtvama u Vukovaru. On kaže da se to može napraviti od prvog u mjesecu ili petog mjesecu ili nekom drugom mjesecu. Smatrate li tu izjavu primjereno i smatrate li vi da gospodin Pupovac u bilo kom trebao u večeru uči ili žabanje Pupovaca koja u Vukovara može položiti vijena? Može položiti kako hoće. Mislim, razumijem ja što Penava hoće reći, jako dobro razumijem. Da, tu ima elemenata performansa. Ja ću vas podsjetiti da je 2013. godine, kada je na jedan divljački način organizirano, baš na divljački način, na granici nasilja, pred kompletnim državnim vrhom, vojnim vrhom, diplomatskim, ako hoćete, vrhom diplomatskih predstavnika u Hrvatskoj,
da su u tom vrlo precizno, dakle ono, kvarne organizacije uspjeli izvesti da jedna kolona praktički prepriječi put drugoj i nikad više. Tada je Pupovac bio uz mene, koji sam bio hrvatski premijer. Zašto sad nije? Uz Plenkovića. Pupovac je bio uz mene, tamo je stajao. Šta se promijenilo? Tako srećno da se u Vukovaru se danas... Molim? Srećno da se u Vukovaru se danas... Nećemo se srećno, još vas. Zašto? Ja kad sam dolazio u Borovo naselje prošle godine kod onog načelnika, frajer pobjegao, bacio sam. To me ne mora vidjeti. To je njegov načelnik iz SDSS-a. Ja došao u SDSS-u, došao sam u... To je bilo oko Mljeska ili tako nekako, došao sam u Borovo, Borovo selo, općinu Borovo i protokol je najavio, evo dolazi, htio bi popiti kavu s načelnikom. Čovjek pobjegao, dobio nalog iz Beograda i Zagreba, pobjegao da se ne smije naći, samo jer je bila napeta situacija. Tako da se nećemo vidjeti, zašto bi se vidio s Pupovcem. On nije predstavnik Srba, on je predstavnik 2% Srba. I to je legitimno, ali 2%, 10%, gotovo, nema ništa. Prema tome, on radi šta hoće, ovo je slobodna zemlja, ali stvarno slobodna zemlja, dakle to nije farsa. Nekad je išao sa premijerom, ja sam se borio za prava Srba da koriste ćirilicu u Vukovaru, jer je to tako bilo po zakonu i ustavnom zakonu. Ovaj zadnji popis je pokazao da to pravo se ne može automatski aktivirati i to sad više na kraju krajeva nije ni moja briga. Ja sam svoje dao, potrošio dosta vremena, živaca, energije, emocija, da bi pomogao nekome ko u stvari ne traži pomoć, nego traži novac. I sve se na kraju svodi na novac, građevinski materijal, namještanje poslova, državnih poticaja, to je to. Tako se ne predstavljaju narodu, tako se predstavljaju interesne grupe. Na kraju to pada na moja leđa. Ja sam se dosta tu habao, tako da želim gospodinu dobro zdravlje, bez ironije.